Prije svega drago da je u drugom natječaju se javila tvrtka s područja grada Pule i drago mi je da dakle imamo valjanu ponudu u kojem će normalno odlučiti gradski vijećnici grada Pule jer je to domena odlučivanja predstavničkog tijela. Ono što je želja grada da se navedeno područje uredi, da naprosto jedno mjesto gdje se Puležani tradicionalno kuplje, tradicionalno dolaze na plažu, dakle da bude primjereno jednom turističkom gradu, što danas smo svjedoci da nije. Znam da će biti potrebno uložiti veliku količinu sredstava, obzirom da se radi i o kulturnom dobru koji ima dakle posebnu proceduru obnove i posebne kriterije pri koje se moraju poštivati, ali s druge strane isto tako vjerujem da je tvrtka dovoljno ozbiljna, obzirom da su dakle bile potrebne i određene garancije koje svako poduzeće pri zahtjevu za dodjelom koncesije mora priložiti. Prema tome, radi se o ozbiljnom poslu i konačno očekujem da se i kupovište sve uredi. Okay,